Pozdrav dragi moji, evo malo sam u drugačijem setupu. Tema vezana za zdjelicu, ali moje onako nevjerojatno otkriće kako su mi zadnje vrijeme i muškarci i žene reagirali na posebne tegobe o kojima vam sad neću reći, vezane su za zdjelicu i za zaista teške simptomatike, teške dijagnoze. I rekao, znaš šta, idem ja to podijeliti sa vama, sa svojom publikom, vjernom publikom. Hvala vam puno što me pratite i što čitam lijepe vaše komentare, to me baš motivira. I evo, ovo je jedna od tema koja je toliko bitna, a toliko malo ljudi se njome bavi, to je usput i tema mog doktorata, da jednostavno vi morate o tome znati. Dakle, radi se o zdjelici, evo ja ću uzeti svog prijatelja ovdje. Svi imamo zdjelicu, sigurna sam. Muška zdjelica je nešto drugačija od ženske, ali da skratim priču, ovo žuto što vidite što ide van iz kralježnice su živci koji između ostalog inerviraju organe, inerviraju mišiće, inerviraju fascije, ali inerviraju i naše zdjelično dno, znači područje veziva i tkiva koje se nalazi ovdje. Ovo je kokcigalna kost, s jedne kosti, os pubis. Sigurna sam da znate nešto o ovom svom intimnom dijelu tijela, ali još sam sigurnija da više ne znate nego što znate, jer jednostavno nemate vremena se baviti tim dijelom. Nije da je baš vidljiv i ne koristite ga baš onako previše svjesno, osim pri vjerojatno odlasku na WC. Međutim, vjerujte mi, što ste stariji, ovaj dio tijela treba biti puno, puno važniji od možda vašeg kvadricepsa ili bicepsa na ruci ili nozi, jer vas on nosi i on je izvor vaše vitalnosti i vašeg zdravlja i položaja i funkcije vaših organa, ali ne samo to, nego to je spremište vaših emocija. Vjerujte mi, naišla sam na tisuće istraživanja koje pokazuju da su tegobe zdjelice, kao često iz recimo skolioze ili probleme bolove u leđima, idiopatske. Dakle, ne zna medicina točan uzrok. Mogu pretpostavljati da su hormonalne promjene, pa muskulatura koja opada, ne znam, na licu, nozi i ruci, opada i ovdje. Kako muskulatura opada, tako naravno funkcije slabe i to je normalno. Međutim, ne mora biti normalno. Samo što treba raditi i treba raditi na svjesnosti i pao mi je upravo moj prijatelj iza leđa, ali nema veze. Vi nemojte pas, dobro me slušajte. Sretna sam što je jedna klijentica dala svoju životnu priču meni u vrijeme jedne naše edukacije za body instruktora i to s vama želim podijeliti. Link će vam biti, evo tu će se pokazati, odnosno dole je u opisu. Koga god zanima o zdjelici ili zbog prevencije, a posebno ako imate bilo kakve tegobe, ovo vam je ono must. Morate ovo poslušati jer možda će vam njezina priča dati nadu. Možda će vam njezina priča pokazati put. Surađujem sa jako puno liječnika i na tome sam jako zahvalna da imaju široku potrebu pomaganja klijentima, odnosno svojim pacijentima, jer vide da medicina može do tuda. Međutim, ta medicina i za sada metode koje koriste pomognu do neke mjere. Međutim, shvaćaju da nešto ta osoba, ta žena, ako se radi o ženama, ili taj muškarac, ako se radi o slučajevima muške populacije, moraju promijeniti u svom životu, u svom tijelu, u odnosu prema svom tijelu, odnosno u odnosu prema svojoj zdjelici, da bi se dugoročno promjene održale. To je ključ. Nedavno mi je došao uroginekolog koji je rekao, urolog, koji je rekao, ja bi vam vrlo rado htio poslati muškarce, vidio sam da muškarci nemaju svjesnost kako opustiti zdjelicu. Veliko opterećenje koje je povezano sa financijama, sa održavanjem obitelji, sa natjecanjem u ulozi, u statusu. Tako mislim, i u muškoj, ali i u ženskoj populaciji isto. Ali sve se to, dragi moji, slijeva u našu zdjelicu. I naš neurološki sustav vrlo često negdje mora popustiti kao onaj ventil koji jednostavno se ispusti jer jednostavno pritisak je unutar balona previsok. I nekima je taj ventil možda glava, pa su glavobolje, ali mnogima je zdjelica. Disfunkcije u zdjeličnim organima, da li bolovi, da li inkontinencija, da li prolapsi, da li problemi s prostatom. Mislim, ima ih nebrojeno puno. Jako
se malo o tome priča i holističnog pristupa nema dovoljno, pogotovo na našim područjima. Ono što vama ja mogu sad samo reći je da vam nisam pripremila vježbe, nego sam vam pripremila taj materijal da ga dobro poslušate, da vidite kakvi ste vi i da li ste imali slična iskustva ili imate i još uvijek ste u problemu i ne znate kako i kome se prijaviti, odnosno ako vas ovaj video bude potaknuo da vidite da i tijelo može vlastitim obnovama i regeneracijom poboljšati vašu kvalitetu života, onda sam napravila jako puno. Mi smo zbog toga napravili jednu brošuru sa liječnicom Ljiljanom Lulić-Karapetrić. 2021. sam napravila brošuru koja je jedan jako kvalitetan protokol vježbi baš za zdravlje zdjelice, koje sam prije godinu i pol dana predstavila na ginekološkom jednom kongresu, gdje su ginekolozi sebe mjerili i osvještavali. I to je bilo izuzetno interesantno, naravno jednim interdisciplinarnim radom i pristupom, dobiješ uvijek najpametnije. I oni su, dakle, nakon tih vježbi, mjerili su se prije i poslije, i ono što se vidjelo da se centimetri na spini ilijakama, znači ove dve točke, da su se proširili, da su se promijenili nakon vježbi. Da su se centimetri između spine ilijaka anterior superior i oni su se promijenili i proširili. Što znači to? Dakle, meni je to dalo za razmišljati, znači nakon protokola vježbi, kosti se promijene. Bez obzira kako imaš disfunkciju, dijagnozu ili stanje, čim se kosti mijenjaju nakon protokola, dakle dokazano, onda možeš mijenjati i svoj problem koji je tu nastao radi x stvari, ali vjerujte mi, emocije su vrlo često na prvome mjestu. Pa vas lijepo molim, ako želite malo dublje raditi na sebi, ja sam u suradnji sa liječnicima to vidjela i na individualnoj i na grupnoj razini kroz proteklih godina. Pogledajte dole u linku, to je naš program za inkontinenciju, ali nemojte se samo na to osvrnuti, jer nije samo za inkontinenciju, nego zapravo za zdravlje zdjelice općenito. Pogledajte, to su kompleksne vježbe, nisu jednostavne, morate dati fokus i pažnju na to. Dostupno je apsolutno svima, jasno je prikazano i videom i tekstom i slikom, ja ga vodim. Ono što vi morate je dati si vrijeme i dati si nadu. Pogledajte ovaj video, nevjerojatna priča, to isto može biti vaša priča, šerajte mi vaše iskustva, a ono što mi je najljepše od svega toga je što je upravo ta osoba zaželila pomoći svim ženama i muškarcima koji imaju takav problem, jer je vidjela da na ovom području ne postoji mjesto koje se time ciljano bavi, i odlučila upisati naše učilište. I to je nešto što, evo, pozivam i vas, ako ste zainteresirani za napredak u svom vlastitom tijelu, ako želite naučiti neki novi strani jezik koji je vezan za vaše tijelo, odnosno za kretanje na jedan inteligentan, novi, vitalan način, Kineziološko učilište isto može biti mjesto za vas. Dragi moji, evo, to je to što sam vam htjela reći, prenijeti. Uživajte i vidimo se uskoro.